Orkanska bura dočekala je danas predsjednika Estonije Tomasa Hendrika Ilvesa. No toga nije spriječilo da nakon izlaganja i upoznavanja djelatnosti sveučilišnog kampusa obiđe super računalo. Moćna bura oduševila je estonsku delegaciju. Počašćen sam što sam došao u Rijeku u posjet sveučilišnom kampusu. Toliko mogućnosti je pred vama, imate i alat s kojim možete ostvariti sve vaše zamisli. Imamo dobru suradnju između dva sveučilišta, naši su ljudi ovdje, sudjelujemo na nekoliko projekata. Zadovoljstvo viđenim i prezentiranim trebalo bi se pretočiti u nastavak suradnje u vidu realizacije sklapanja poslova na relaciji Hrvatska-Estonija. Mi smo se potrudili prezentirati upravo naše projekte vezane za investicije, znači prije svega kampus, zatim naši dormitoriji, zatim sljedeća faza izgradnje Transmedrija. Na neki način na to smo se koncentrirali. S druge strane, naša najvrijednija infrastrukturna akvizicija u ovom novom europskom projektu, to je super računalo Bura. Nakon toga predstavljanje znanstvenog i tehnološkog parka, gdje smo evo predstavili dva primjera sjajnih mladih istraživača koji su sa svojim inovacijama i prodrli na tržište. Sa sveučilištem u Talinu na snazi su već tri ugovora, a kako se čulo na primanju, Rijeka postaje sve zanimljivija estonskim studentima, što zbog klime, što zbog položaja kampusa. Nakon Trsata, predsjednik Estonije u društvu riječkog gradonačelnika prošetao je korzom, nakon čega se uputio u Opatiju.